Dragi gledatelji, pozdravljamo vas sa Zagrebačkog Sljemena. Upravo na Zagrebačku goru dovela nas je današnja priča emisije svjedočanstva Čovjek veći od planine. O čemu se radi? Kroz emisiju ćemo kratko osvojiti najviše svjetske planinske lance i vrhunce. Krenut ćemo drevnim hodočasničkim putem El Camino, putem Svetoga Jakova, da dođemo do svetoga traga, ali i do onoga što čovjeka silno ispunjava, a to je da čini dobro i dobrotom osvaja svijet. Ova priča sažeta je u gostu naše današnje emisije. On je Petar Lovrić. Njegov je životni put krenuo iz Rame. Došao je do Zagreba, ondje je učinio određeni zavjet i osim stručnog usavršavanja, iz ljubavi prema sportu, rodnoj Rami i planinama, krenuo je osvajati cijeli svijet. A zašto je tema emisije Čovjek veći od planine, uvjerit ćete se ako ostanete uz svjedočanstva Laudato televizije. Gospodine Lovriću, sjećate li se svoga dolaska iz Rame u Zagreb? Pa sjećam se, to mi je ostalo u dubokom sjećanju. Naime, u to vrijeme, početkom 60. godina, stići u Zagreb i upisati se u Zagrebačko sveučilište bio je zaista veliki san mladi ljudi iz mog kraja, daleko, dakle, 500-600 km od Zagreba. Nama se tada Zagreb činio kao jedna oaza slobode, stvarno. Jer živjeli smo u jednom hermetički zatvorenom komunističkom sustavu, nikud se nije moglo. Moja generacija je uglavnom bježala preko granice tada. I zov za slobodom je bio toliko jak da mi smo mogli dobiti stipendiju da studiramo u Sarajevu ili u Beogradu, a nismo mogli dobiti stipendiju da studiramo u Zagrebu. I da malo samo shvatite radi čega je taj zov bio toliko jak, ja ću vam samo par riječi reći, zaista kratko. Rama, hrvatski kraj u Bosni i Hercegovini, od izvora rijeke Rame do njezinog utoka u Neretu, negdje u dužini od 50 km je kraj koji je najviše stradao kroz povijest u Bosni i Hercegovini. Blizu mletačko-turske granice, Turci su 5 puta palili samostani crkvu u Rami. Najgore je bilo 1687. kad je puk sa slikom majke Božje Ramske čudotvorne sa fratrima krenuo preko planina u Cetinsku krajinu i danas je to Sinjska Gospa. Nažalost, nije ništa bilo ni kasnije bolje, ali najveću tragediju Rama je pogodila 1942. kad je prvo Tito naišao sa svojim generalima. Zapalili su samostani crkvu, a onda negdje 3 mjeseca iza toga 5000 četnika je pod okriljem noći prešlo Neretvu, na Blidinju izišli i spalili cijelu Ramu i u Rami i okolici je tada ubijeno preko 2000 ljudi. Što je najgore, to je bila tabu tema sve do 1990. jer su ti počinitelji pod kraj rata zamijenili kokardu sa petokrakom. I kad iz takvog okruženja krenete u Zagreb i putujete dan i pol i stignete, ja izlazim na glavnom kolodvoru i nisam onda znao puno o Mojsijevu putovanju, ali onako kao što je Mojsije stao na brdo nebo kad je ugledao obećanu zemlju Kanaan, tako se meni otvorio spomenik kralju Tomislavu, vrhovi Zagrebačke katedrale. Ja sam naočigled stotine putnika tamo na tramvajskoj stanici spontano kleknuo ispred kralja Tomislava, pomolio se i sam sebi neku prisegu položio
da ću ja ovde pokušati ostvariti svoje životne snove, jasno, uz Božiju pomoć. I to je taj zavjet koji vas prati, evo, više od 50 godina. To je taj zavjet koji me prati zaista cijeli život. Moram reći, pazite, ja upisujem paralelno dva fakulteta, na filozofskom fakultetu engleski i njemački i ekonomiju, bez ikakvih sredstava. Međutim, ono što je jako bitno, tada u Zagrebu, početkom tih 60-ih, postojala je jedna neformalna mreža hrvatskih domoljuba koji su nas, koji smo dolazili odozdol sa juga iz ovih pasivnih krajeva, pomagali. Za mene najveća pomoć bila, dobio sam jedan posao sjajan za mene, tada u Zagrebu nije baš bilo centralnih grijanja, svugdje, u jednoj firmi u centru grada, dakle, dobio sam posao da svako jutro, dakle, dignem se u 4 sata, dođem i do 7 sati naložim vatru u 9 kalijevi peći. Bili ste ložač? Ja sam bio ložač sve do travnja. I to, ja sam se prvu godinu sjajno s tim uzdržavao. Poslije sam davao instrukcije iz matematike engleskog i njemačkog i tako dalje i neka stipendija i poslije je išlo dalje. Ali završili ste zapravo za ekonomista. Ipak je to bilo malo previše studijskih programa. Bilo je previše, a osim toga vidio sam da ja ne bi nikako htio biti nastavnik njemačkog i engleskog, što je tada sa jezicima jedina mogućnost bila. I onda sam se ja ipak orijentirao na ekonomiju, ali ta dva jezika su mi kasnije jako puno pomogla da uspijem u životu. To je otprilike početak vaše životne priče, no opet se vratimo na vašoj temeljnoj ljubavi, to je Rama. Je li taj kraj iz kojega potječete zaslužan za vašu ljubav prema ne samo sportu, nego najvišim svjetskim vrhovima? Je. Znate šta, meni je žao današnje djece koja, nažalost, eto, samo sjede uz te igrice i televizore. Mi nismo ništa imali. Nije bilo televizije, nije bilo računala, nije ničega. Ono čemu smo se mi, djeca, najviše divili, kad bi izišli ujutro i pogledali vrhove više od 2000 metara zaogrnuti zlatnim sunčevim plaštem. To je za nas bio izazov. Bože, hoćemo se mi jednog dana gore popet na te vrhove. To nas je inspiriralo i napajalo. I zbog vas smo došli evo na Sljeme, koje sad služi kao pozadina, recimo, podsjeća na Himalaju. Hvala vam lijepo, stvarno. Ja mislim da je ovo jedan predivan ambijent. Zaista vam hvala i Laudato televizije, evo, da su našli ovaj vremena da snime ovakvu jednu emisiju. Dragi gledatelji Laudato televizije, ovo je naša prva emisija u rukavicama, ali ne zato što bismo nešto skrivali, nego zato što je prilično hladno na Sljemenu. No želeći vam približiti životnu priču našega gosta, došli smo ovdje na Zagrebačku goru, na nekoliko minusa ispod nule, dakako. I ono što vam želimo dočarati jest ljubav prema prirodi, jest ljubav prema planinama, ali i nešto više od toga. No, vratimo se još malo ovoj ljubavi prema planinama. Mi vas najavljujemo kao čovjeka koji je obišao cijeli svijet i najviše svjetske vrhove. Što je vama nekako najdraže, najuzbudljivije u vašoj alpinističkoj karijeri? Pa, ja ću stvarno kratko spomenuti dva događaja koji su mi se duboko usjekli. Jedan je bio predivan, drugi je bio šokantan, a dobro je završio. Naime, prije 6 godina smo se penjali na najviši vrh sjeverne i južne Amerike, Akonkagu. 6965 metara, dakle malo manje od 7000 metara. Izuzetno teška planina, zovu je planina Ubojica. 5-6 slojeva odjeće, ali tresete se kao da nema ništa na vama. I nisam to rekao, moram napomenuti da ja već 12 godina putujem sa jednom njemačkom alpinističko-planinarskom grupom od 7 ljudi i zaista to sve skupa funkcionira. I prije nek smo se mi penjali na Konkagu, mi smo rekli ako uspijemo, onda ćemo se priuštiti da odemo na ognjenu zemlju. Priuštit ćemo se to da nagradimo taj svoj trud. I uspjeli smo se mi na Konkagu, ispustili se Santiago de Chile, pogledali i letimo 4 puna sata. Dakle, od Santiago de Chile do Punta Arenasa je negdje 3800 km, užasno daleko. Spuštamo se u Punta Arenas, u malu zračnu luku, na pisti, samo sletio naš zrakoplov, ulazimo u malu zgradu
aerodromsku, nema nikoga. Ja vidim na izlazu čovjek stasit, dva metra visok, drži hrvatsku zastavu. Ja gledam, Bože, koga ovaj čeka? Nisam prepoznao nikog iz Hrvatske, ali uglavnom planinari su bili u zrakoplovu. I mi idemo i kad sam ja bio negdje 3 metra do tog čovjeka, on samo vikne, Lovrić! I mi smo pali doslovice u zagrlja jedan drugome. On meni kaže, ja sam počasni konzul hrvatski u Punta Arenasu, dobio sam iz našeg veleposlanstva iz Santiaga obavijest da 7 Njemaca, 1 Hrvat su osvojili vrh Sjeverne i Južne Amerike, da slijeću u Punta Arenas i zamolili su me da vas dočekam. Pazite, i sad Njemci gledaju, njima nije jasno, pitaju oni mene, Petre, dobro, ko si ti? Ja kažem, običan čovjek, pa čekaj, kako te konzul dočeka? Pa ja kažem, znate šta, nas je Hrvata malo, ali mi se volimo. I sad druga stvar, vozimo se mi iz te zračne luke prema Punta Arenasu i konzul počasni Rudi Mijač meni kaže, Petre, imamo lipe visti. On govori, on je rođen tamo, ali oni su sa Brača porijeklom. Veli oslobođeni generali. U to ja isto dobivam poruke, 100.000 ljudi slavi na Jelačić placu oslobođenje generala. 17. studeni mislim da je bio. Mi se vozimo, dođemo u Punta Arenas, najvelebnija zgrada u Punta Arenasu je Hrvatski dom. Idemo u Hrvatski dom slaviti. Predivan restoran, naš počasni konzul nas tamo smjesti. Tamo naših Hrvata ima jako puno, dakle mislim negdje 50% stanovnika Punta Arenasa da su Hrvati, porijeklom. Sad Njemci mene opet pitaju, čekaj, šta misli? Pa ja kažem, oslobođenje. Pa kako? Generali. Pa dobro, veli Petre, kako ste svoje osloboditelje u Haag poslali? Ja kažem, ne mogu ja to vama jednostavno objasniti. Evo, to je bio jedan najljepši događaj u mom životu. Drugi ću kratko samo reći, prije 2 godine smo putovali putem Maja iz Gvatemale prema sjeveru Meksika, prema vulkanu Popocatepetl. Ja mislim da ste čuli za njega 5500 metara. Negdje. Čuli smo zato što se teško izgovara. I bili smo negdje na 3000 metara su nas u državi Chiapas, dakle dvije države Chiapas i Oaxaca. Tamo je građanski rat i vojska kontrolira samo velike gradove. Nas je upozorio naš vodič da možemo imati neugodnosti i Indije su nas zatočili doslovice. I kako ste se izvukli? Evo, dakle, moji 7 Njemaca je jednoglasno odlučilo, došao je ovaj njihov El Capo i rekao je neću sa svima vama razgovarati, odredite ko će biti. I odredili su mene. Ja sam izišao. Ja sam njemu odmah rekao, ja sam Pedro. Drago mu to bilo. Nisam rekao Petar, Pedro. On je Ramos. Pazite, 6 sati smo pregovore vodili. 6 sati. Ja sam sve njemu dao za pravo. Oni su tu 3000 godina, nemaju nikakvih prava. Centralna vlada ne zna za njih. Ja sam njemu sve potvrđivo. I onda sam ja, kad je 6 sati, već sam mislio nema tu kraja, ponudio otkupninu, nije to bilo puno, 500 pezosa per capita i kupili smo neke njihove rukotvorine. I onda smo se El Capo Ramos i ja uslikali, to mi je jedna od najdražih slika sa putovanja. Ja sam rekao sad jednu sliku vječnog prijateljstva između meksičkih Indijanaca i Hrvata i Ramos se nasmijao. Ja ću vam tu sliku poslati da vidite. Gospodine Lovriću, sada u 1 minuti, ajde 2, jel možete nabrojati vrhove planina koji su vam najdraži, a da ste ih osvojili onako svim srcem? Evo, pored Aconcagua, znači mi smo osvojili vrhove Norveške i Švedske, sve glečere stigli na Nordkap, onda smo prešli cijeli Island i na koncu smo došli na Grenland, putovali smo Grenlandom na skijama, pješke, vukli su nas polarni psi. 6 dana smo putovali polarnim brodom i zadnji 400 km sa malim zrakoplovom bi stigli negdje 12 stupnjeva od sjevernog pola. To je bilo jedno izuzetno uzbudljivo i poučno putovanje. Drugo,
Rocky Mountain, Canadian Rocky Mountain, kanadski veliki stjenjak, kako se hrvatski kaže, Mount Robson i na koncu Aljaska McKinley, najviši vrh Amerike. Nakon toga bili smo prije 2 godine u Japanu. To isto je bilo uzbudljivo. Popeli smo se na Mount Fuji, na sami krater gdje se nalazi jedan veliki šintoistički hram. Bilo je toga još puno, ali evo prije 3 mjeseca smo bili na krovu svijeta, na Himalaji, na 6189 metara, na Peak Islandu. I evo, tako kažem, to su neki od najvažnijih vrhova koje smo do sad osvojili. Jel? Po svemu što ste nabrojali, dolazak na Sljeme vam služi kao zagrijavanje, čini mi se. Pa je, ovo je stvarno... Sljeme je Božji blagoslov za Zagreb, ja kažem uvijek. Štiti ga, ali da, pluća Zagreba i Sljeme živi. Život u Zagrebu bez Sljeme je bio jako loš. A kad dođete na Sljeme, rado dođete i na ovo mjesto gdje snimamo mi naš razgovor, to je kod kapele Majke Božje Sljemenske. Ja sam tu svake nedjelje u 10 sati. Ja svom župniku u Šestinama kažem, nemojte misliti da ja ne idem. Ja idem u crku, samo eto, planinar sam, pa sam često na Sljemenu. Je li istina da čovjek kad je ovako na planini, na vrhuncu, nekako se osjeća bliže Bogu? Ne samo da se osjeća bliže Bogu, nego i ja uvijek ponavljam, kad sa 5000 metara gledate dole svijet i kad noću gledate nebeski svod koji se ne može odozvol vidjeti, onda vidite koliko je stvoritelj svemoćan, a kako smo mi ljudi sićušni, mali i nemoćni. I onda se u nama ta vjera stvarno pojačava. Dragi gledatelji, ko grama odgoji, njega i za planinu veže. To je i slučaj sa gostom današnje emisije Svjedočanstva, Petrom Lovrićem. Aktivno se bavi sportom, trener je skijanja. Zbog toga i ove zimske dane Laudato TV ovu emisiju snima na zagrebačkom Sljemenu. No, osim toga, vodio je i hrvatsku kajakašku reprezentaciju, kanu reprezentaciju, rafting reprezentaciju. Bio je sudionik sa reprezentacijama i na olimpijskim igrama u Pekingu i Londonu, a i evropske sportaše doveo je na zagrebački jarun. No nakon svih sportskih obveza otisnuo se u jedan novi izazov, i to onaj hodočasnički. Odlučio je sa 69 godina života zakoračiti na drevni hodočasnički put poznat pod nazivom El Camino, put Svetog Jakova. Gospodine Lovriću, je li istina da ste El Camino prošli za 22 dana, ukupno 800 km? Je. Istina je samo da je to malo bilo i više. Bilo je barem 800, možda i 50, jer nisu znakovi baš idealni, pogotovo u naseljenim mjestima. Ja se u planinama sjajno slažem, ali kad uniđete u naseljena mjesta gdje se mijenjaju fasade i zgrade, nema znakova, pa hodate desno, lijevo. A zašto ste se spustili sa planina i krenuli na taj drevni hodočasnički put pješački? Iskreno rečeno, najčešće pitanje koje smo mi, pelegrinosi, kako se nazivamo, postavljali, koja je svrha putovanja? Ja sam uvijek rekao svima, zahvala Bogu. Ja sam zaista htio se zahvalit Bogu za svoj jedan uspješan život, za svoju obitelj. Imam jako uspješnu djecu, imam 6 unučadi, krasni. Dakle, ja sve sam u životu, zapravo ono što sam na kolodvoru zaželio kad sam došao u Zagreb, sve sam ostvario. Ja sam se stvarno htio Bogu zahvaliti. Ali pazite, ne samo ja, većina ljudi koje sam ja sreo, a razgovarao sam sa ljudima iz cijelog svijeta, od Južne Koreje, Australije, Novog Zelanda, Sjeverne, Južne Amerike, Europe, jedini koji su govorili da nisu iz vjerskih pobuda su bili Skandinavci. Ja sam s njima vodio ugodne razgovore, polemike, i trojica od njih, ti iz Skandinavije, kad smo došli u Santiago, su rekli, Petre, ti si u pravu. Doživjeli su nešto, znači. Susresti Boga na takvom hodočašću, to je blagoslov. Pa, ja sam stvarno na tom putu doživio jednu katarzu, svoju tjelesnu, ali zapravo i duhovnu. Naime, kad sam prešao 300 km,
negdje oko 300 km dolazim, ja i moj kolega, dolazimo u grad Burgos. To je velik grad. Spusti se užasna oluja, gromovi, munje, ovo ono. I došli smo u neki mali hotelčić, tamo je vaga bila, ja se izvažem, vidim, ja nemam nikad od 50 godina, imam uvijek negdje 79 kila. Stanem na vagu i pogledam, vidim, ja sam izgubio 7 kilograma, oslabio sam. Izgubio sam volju, ništa. I onda sam otišao u dućan, kupio sam 2 kile čokolade i 3-4 kile banana, to pojeo. I rekao sam, neću prekidat putovanje, ipak ću prespavat. A bio sam 90% odlučio sutra da natrag. Izgubio sam volju. Pa, pazite, 7 kila sam izgubio na svoju težinu, to je 10%. Dakle, 10% sam vrijeme težine izgubio. I ujutro ja razgrnem zavjese, vidim vrhove planina, suncem obasjane i to ja skočim ko preporođen. Ja više do Santiaga nijednom nije došlo u pitanje to putovanje. Ja sam osjećao kao da me Bog me nosi. Tako sam ja jednu snagu osjećao u sebi. I radost, i veselje. I još jedna interesantna stvar. Ja imam 12 članova obitelji. I negdje drugi, treći dan ja sam sebi jednu motivaciju napravio, podijelio 800 km, 12 članova obitelji. 66. I sad ja 66 putujem. 66 km za svakog svog člana obitelji, za svoju unučad, za svakog. I to je točno se znalo. Ti 66 je za Luciju, ti 66 za Mariju, za ovog. I tako je to išlo. I kada ste sve završili, kada ste prikupili sve pečate koji se dobivaju na tom kaminu i onda završnu diplomu, nastala je knjiga u kojoj ste opisali sve te događaje. Sveti trag. Sveti trag, da. Nisam nikakvu namjeru imao pisati knjigu, ali sam svaki dan, jer je zaista bilo interesantno, od svega dakle, srednjovjekovni gradovi, utvrde, samostani, benediktinski dvorci, sve. Ali susret sa ljudima iz cijelog svijeta je bilo nešto, najveće bogatstvo. I zbog toga sam ja na kraju svakog puta uzeo sam si jedan mali diktafon i to izdiktirao sebi. Sve što se taj dan dogodilo. Kad sam došao, prenio sam to na računa, onda su mi prijatelji rekli, pa čovječe, to je interesantno, to može knjiga biti. Evo, tako je knjiga nastala. A onda je knjiga, nakon što je vaše hodočašće završilo, krenula u svoje hodočašće, jer ste, prodajući tu knjigu, opet napravili nešto dobro i vratili se barem dijelom u svoju ramu, ili tako? Pa je, znate šta, ja sam zapravo, kad su mi prijatelji nagovorili, rekli su mi, pa to je interesantno, to treba. Ja sam rekao, dobro, ako to uspije išta, ja ako ikva zarada od tog bude, ja ću to sve dati za popravak crkve, zvonika zapravo u svojoj rodnoj rami. I evo, taj moj izdavač je mene pitao šta ja tražim. Ja sam rekao, pa dajte meni jedno 300-400 komada o vama. Jel? I eto, na dvije promocije i ovako preko prijatelja, uglavnom, dakle, zarada je bila od te knjige, moja zarada je bila negdje 61.500 kuna. Ja sam taj iznos dao za popravak zvonika u svojoj rodnoj rami. Tako da se opet na neki način vraćate u ramu, ali tu nije kraj vašemu humanitarnom radu i time što ono što je vas obogatilo dajete drugima, osim svojoj rami pomažete i ljudima u potrebi. Pa je, znate šta, prvo uvijek mi je to u glavi da vjera bez djela je prazna. To mi je uvijek me to me uvijek podsjeća da treba čovjek pomagati. A osim toga zaista pomažem i čovjeka pomaganje drugima oplemenjuje. Zaista to čovjek se osjeća sretniji, bogatiji kad nekom nešto pomognete, poklonete i tako. Imate jednu puninu osjećate. To je punina duha i ta dobra djela čine da je duh u kondiciji. Ali moram vas pitati, a to vjerujem zanima i naše gledatelje, kako ostajete u tjelesnoj snazi i koliko vam je godina? Nemojte me smatrati nepristojnom, ali sve što smo nabrojali traži fizičku snagu. Ja sam sad u 76. godini. Evo, to vam je prava istina, ali ja zaista se osjećam
Ne znam kako sam se osjećao sa 30, ali osjećam se kao da imam 30. Ja tu na Sljemenu treniram, aktivan sam stalno, dakle, Bogu svevišnjem zahvaljujem za jednu takvu snagu i ja uvijek kažem, ja ću to, taj dar koji mi Bog daje, ja ću to nastojati vratiti. A na Camino ste išli sa 69 godina? Sa 69, točno sam napunio 69 kad sam Camino prešao za 22 dana. Dragi gledatelji, današnja emisija Svjedočanstva istina donijela je priču o planinama, nastale na Sljemenu, ali na kraju nas vodi prema ljudskoj dobroti. Gospodin Petar Lovrić sve što je u životu doživio, doživio je zahvalan za milosti primljene po dobrim ljudima koje je Bog stavio na njegov životni put. A kako se dobrota uzvraća? Ne jedan za jedan, da vratite dobro onome ko vama dobro čini, već da pomognete sljedećoj osobi koja je u potrebi i tako se stvara lanac dobrote. Tako dobrotom širimo ono pozitivno što je ovome svijetu potrebno, a to je ljubav koja nas može zagrijati i ne samo u hladne zimske dane, već i ispuniti svaki dan u jednoj godini. Gospodine Lovriću, vraćamo se onome činiti dobro. Što biste poručili danas našim gledateljima? Zašto činiti dobro i kako konkretno to izgleda u vašem životu? Pa, dobro je činiti dobro zato što to čovjeka oplemenjuje prvo. Dakle, čovjek koji čini dobro drugim ljudima postaje bolji, postaje jači. Vi se vjerojatno sjećate, dakle, Fjodor Dostojevski, sigurno pisac koji je od svi na svijetu najbolje izučio ljudsku dušu, on je jedan put rekao, ako si stvoriš raj u duši na ovom svijetu, imat ćeš ga i u vječnosti. Evo tako se, čineći dobro, stvara se raj u duši. Stvarno, to je jedna istina. Kome vi činite dobro? Pa ja, evo, ja stvarno gdje god mogu, imam jednu obitelj na Banovini sa brojnom djecom i tako koju pomažem trajno već četvrtu godinu. To je preporuka preko biskupa Košića bila. Drugo, imam u Kongu svog jednog prijatelja koji je misionar i već 12 godina sam kum za četvero djece da mogu zapravo ići u školu. Jeli? Redovito član sam ove udruge biskup Josip Langi i tu pomažem i Caritas u Kninu gdje eto, ima nažalost najviše naše bosansko-hercegovačke sirotinje. To je tema pomoći, a kada govorimo o poruci mladima i obitelji danas, što biste izvolili kao glavne naglaske? Pa, ja sam stalno sa mladim ljudima. Ja sam s mladim ljudima na planinama, na tenisu, tu na skijanju sam s mladim ljudima. Osim toga, ja sam bio 8 godina predsjednik Hrvatskog kajakaškog saveza. Putovao s mladim ljudima po regatama. Bili smo na olimpijadi u Pekingu i Londonu i tako. Dakle, poznam dušu mladi ljudi današnje generacije i mogu reći sljedeće. Da mladi ljudi koji se bave športom, bilo kakvim, zaista to su krasni ljudi. Meni je samo žao oni koji ne izlaze, koji nažalost možda provode cijeli dan za računalom ili televizijom, nisam siguran za njih, ali ovi ljudi, ja uvijek kažem, najveći dar koji je Bog dao nama ljudima, osim nas, je priroda. Pazite, priroda čovjeka obogaćuje, priroda čovjeka čini jačim. Evo, ja to na svom vlastitom primjeru mogu reći. Tako da bi moja poruka bila mladim ljudima, iziđite u prirodu, živite s prirodom. Uopće nije bitno šetat, trčat, bicikl vozit, penjat se, bilo šta. Bit u prirodi znači obogatiti sebe. A obitelj, spomenuli ste u hodočašću da ste za svakoga člana prikazivali 66 km kad ste bili na El Camino. Kako obitelj danas zaštititi, sačuvati i u molitvi i ovako kroz život? Zajedničkim nastojanjima trebamo se držati skupa. Dakle, obitelj mora držati na okupu, obitelj se mora međusobno pomagati, to je jedini način.
I za kraj pitanje, jeste li sretan čovjek? Jesam, zaista sam sretan čovjek. Rekao sam vam svoje razloge. Sretan sam prvo zato što u ovim svojim godinama stvarno se osjećam kao da imam 30. Evo, penjem se po planinama, skijam i tako. Drugo, imam krasnu obitelj, imam krasnu djecu, krasnu unučad, imam krasne prijatelje. Veselim se životu, jednostavno životu i daru koji mi je Bog dao i nastojim svaki dan na neki način taj dar koji mi Bog daje, nastojim ga opravdati, da činim dobro. Gospodine Lovriću, hvala vam lijepa. Hvala vam. I sad na kraju emisije skidamo rukavice. Hvala vam. Hvala vama, evo. Šta krećemo? Jesam.